poštovani gledatelji, dobar dan. Ja sam Petra, a vi gledate emisiju Veliki i mali. Iza nas je fašnik koji je prigodno obilježen u dječjim vrtićima i školama. Govorimo o postavljanju senzora za praćenje kvalitete zraka, o certifikatu Siguran vrtić, ali i o gradnji vrtića kojim se vesele i veliki i mali. Ostanite s nama. Maskirani mališani iz dječjeg vrtića Maslačak obilježili su fašnik, veseli dan. Iako su povodom fašnika male maškare odlazile u posjet gradonačelniku, ove godine on posjetio njih i prigodno ih iznenadio krafnama. Evo, mi smo ovaj put došli u posjet našem vrtiću Maslačak ovdje u Zaprešiću. Do sad su uvijek oni bili naši gosti u gradskoj upravi sa svojim željama i težnjama. Nažalost, ovdje smo i u ovom kontekstu korone, nažalost, vani smo, evo, držimo se svih epidemioloških mjera, ali svako dječji osmijeh, veselje, zapravo govori za sebe dovoljno. Evo, drago mi je da je gradska uprava pokazala inicijativu da posjeti naš vrtić. Djeca znaju tko je naš gradonačelnik, a pogotovo kad se kostimiraju, kad su lijepo uređeni, malo drugačije. Veseli ih da imamo zapravo barem malo ono publike kad ne možemo nigdje drugdje dalje ići. Uz epidemiološke mjere držali smo se određenih zona u kojima se krećemo vani na dvorištu i malo smo se to mogli jedni drugima pokazati. Gradonačelnik Turko ove godine imao prilike odgovoriti na najčešće pitanje koje su mu uputili vrtićanci. Kad će dobiti novi vrtić? Kada su djeca dolazila k nama u grad, računali će kad će novi vrtić. Dakle, evo, možemo reći da ide izgradnje još jednog novog vrtića u Zaprešiću. Djeca su naše bogatstvo i ovo današnje veselje uz maškare dio je i njihovog, a možda i našeg odrastanja prema obavezama koje moramo napraviti. Veseli me da se tradicija nastavila, pa i u ovim uvjetima kao što su to, nažalost, danas. Gradonačelnik je na kraju zaključio i da je najvažnije da se ova lijepa tradicija povodom fašnika održala, pa i u ovim epidemiološkim uvjetima kakvi su danas. Dječji vrtić Maslačak bogati je za certifikat Siguran vrtić u kojem su djeca i njihovi odgajatelji stekli određena znanja i vještine koje mogu pomoći u stresnim situacijama. Prije svega, iako nas su nažalost zadesile ove tegobe koje smo svi preživjeli i potres i nažalost i korona pandemija, ali naša djeca već dugo vremena u suradnji sa Crvenim križom i naša pedagoginja je pokrenula projekt Sigurne škole i vrtići, što nam je u potpori sa Erasmus projektom na nivou Europske unije. Djeca su već kontinuirano u zadnjih godinu dana uvježbavala kako se ponašati u slučaju potresa ili bilo koje druge nepogode. Ajmo reći, zahvaljujući tim aktivnostima koje smo prijavili onda na našu državnu platformu, dobili smo certifikat Siguran vrtić. Tijekom prigodnog posjeta gradonačelnika Turka i zamjenika Labusa saznali smo više o senzorima za praćenje kvalitete zraka koji će u sljedećem vremenskom razdoblju biti postavljeni u zaprešičkim školama i vrtićima. Mi smo prije 3 godine krenuli jedan pilot projekt uvođenja senzorike u jedan broj učionica u našim osnovnim školama, ne bili vidjeli u kojoj mjeri je kvaliteta zraka u prostorima u kojima se odvija odgojno-obrazovni proces dobra i na koji način možemo pospješiti kvalitetu toga zraka redovnim prozračivanjem. Djeca u učionicama i sobama vrtića provedu gotovo 1/3 dana, a neki više, pa je izuzetno važno da kvaliteta zraka u zatvorenim prostorima bude kontrolirana i kvalitetna. Prošlo je 3 godine, reakcije nastavnika, učenika i svi oni koji su uključeni u odgojno-obrazovni proces su bile vrlo dobre. I odlučili smo se, ja mislim, kao prva jedinica lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj, zapravo sve prostorije u kojima se odvija nastava ili pedagoški rad u vrtićima opremiti takvim uređajima koji mjere, dakle, razinu vlage, temperaturu i ono što je najvažnije od svega, razinu CO2, koji dakako može utjecati na kognitivne sposobnosti učenika. I kada imate upozorenje zvučno ili svjetlosno da naprosto koncentracija CO2 u razredu nije adekvatna, to prozračivanje svakom može pomoći. Ako tome pridodamo i činjenicu da živimo u vrijeme pandemije i nastojimo maksimalno
spriječiti dalji prodor virusa u populaciju, onda svako ti uređaji imaju i svrhu prevencije i u tom smislu. Mi ćemo nova 88 uređaja postaviti u naše odgojno obrazovne ustanove. Realizacija projekta je 2 do 3 mjeseca, rekao bih, i procijenjena vrijednost je između 200 i 250 tisuća kuna. Dobro je što se u taj projekt uključio Zavod za javno zdravstvo, koji će i promovirati taj projekt i raditi na edukaciji nastavnika, odnosno pedagoških radnika u vrtićima. A možda je vrijedno i hvali vrijedno reći da je to inače projekt koji podržava i Svjetska zdravstvena organizacija i Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Karnet će školama u okviru projekta E-škole, koji je u tijeku, osigurati besplatnu aplikaciju za praćenje kvalitete zraka. Na konferenciji za medije objavljeno je kako će grad Zaprešić dobiti novi dječji vrtić. On će se izgraditi u neposrednoj blizini Novih Dvora, ulici Savera Šanora Đalskog. Vrijednost tog posla, a javni natječaj za izgradnju već je u tijeku, je po troškovniku zajedno sa PDV-om negdje oko 22 milijuna kuna. Riječ je o objektu od 1800 metara kvadratnih, koji će imati predviđenje za 10 grupa vrtićke, odnosno jasličke dobne skupine i one standardne. Vrtić će biti klasične gradnje, te će zadovoljavati sve današnje standarde za gradnju javnih objekata, a početak radova planiran je sredinom ove godine. Ako neće biti nikakvih žalbi na natječaj, mi očekujemo, znači, najkasnije u mjesecu svibnju početak radova i završetak najranije očekujemo za rujan 2022. godine, što bi se onda poklopilo i sa nekakvom novom pedagoškom godinom koja kreće otprilike u to doba. Završetkom ovog projekta dodatno će se povećati životni standard građana te osigurati da Zaprešić ostane i dalje grad u koji ljudi dolaze, a ne odlaze. Na neki način je još jednom potvrda našeg trajnog opredjeljenja da kada je reč o djeci, o njihovom standardu, da on nema cijene, te isto tako potvrđuje onu činjenicu da grad gdje je dječji smijeh, gdje mladost ima budućnost, i ova investicija to iznova potvrđuje. Vrtić će imati 2 etaže sa po 5 prostorija za boravak djece na svakoj i mogućnost direktnog izlaska na zelenu površinu. Posjetili smo srednju školu Ban Josip Jelačić u Zaprešiću, koja potiče višejezičnost u okviru redovne i fakultativne nastave. Kako se prigodni datumi obilježavaju na stranim jezicima, pogledajte u sljedećim minutama. Na hodnicima srednje škole Ban Josip Jelačić dočekat će vas šareni plakati sa sadržajem na hrvatskom, njemačkom, engleskom i talijanskom jeziku. U ovoj školi djeluje sekcija za poticanje višejezičnosti. Ideja je bila krajem 2018-19. školske godine, kada nam je na škole od tadašnje ministrice stigao dopis popraćen preporukama Europske komisije da je nužno poticanje višejezičnosti kod učenika u svim školskim ustanovama. Mi smo vam tu brzo reagirali, već smo na jesen pokrenuli ovu našu sekciju za poticanje višejezičnosti i u kurikulum smo uključili 2-godišnji projekt sa prepoznatljivim hashtagom, hashtag višejezičnost u SSBJJ, i evo on je sad, ja bih rekla, u nekoj posljednjoj fazi. I tijekom tog projekta sve svoje uratke smo učitavali na web stranicu Bitli višejezičnost u SSBJJ. Projekt Višejezičnost u SSBJJ, 2-godišnji projekt koji je nastao tijekom provođenja Erasmus Plus projekata temeljenih na uvođenju novih metodologija te digitalizaciji učenja s naglaskom na interdisciplinarno. Hrvatski je tu bio kao materinji, a svi ti naši zajednički uraci u stvari pokazuju koliko je divno podučavati strani jezik, jer vi možete strani jezik podučavati na bilo koju temu. Znači, svaki učenik će u jednom trenutku zablistati na svome području, ali će istovremeno dobiti priliku rasti i razvijati se prosto nekim drugim područjima. Ne? Pokrenuta je izvannastavna aktivnost sekcije za poticanje višejezičnosti od 1. do 4. razreda u svim usmjerenjima. Velik dio projekta realizira se kroz redovnu nastavu, kao i rad fakultativne nastave iz njemačkog, talijanskog i engleskog jezika. Tako smo, na primjer, sa predmetom matematike imali projekt Lego. Onda smo sa profesoricama iz povijesti, iz etike i politike i gospodarstva obilježili dan sjećanja na holokaust. Raspravljamo o temama prepoznavanja fake news i real news.
raspravljamo o temama ograničavanja sloboda govora itd. Tako da zaista vidite tu široku paletu tema kojima se možemo baviti. Postoje razni projekti, postoje neki koje smo mi onako isplanirali, štreberski, profesorski, što smo mi odlučili da treba raditi, a postoji i ona druga skupina, recimo, gdje obilježavamo različite datume od Božića, Valentinova, Thanksgivinga. Tako su učenici rado obrađivali američke izbore ili Dan zahvalnosti. Pa za početak to je američki praznik koji smo mi proslavili kroz višejezičnost. Na toj višejezičnosti napravili smo drvo zahvalnosti gdje je svaki od nas na listiće za drvo napisao na čemu smo mi zapravo zahvalni i to smo na kraju polijepili i sastavili jedno veliko drvo. Nakon toga smo pisali pjesmice na kojima svaki stih ima određeno slovo, a svako slovo čini jednu riječ. Većinom je to bilo hvala, danke, gracije ili thank you. Pratili smo kako Amerikanci glasaju, tko su demokrati, tko su republikanci. Pisali smo govore s riječima kojima su uglavnom američki predsjednici koriste u svojim govorima. Naša škola je sudjelovala u jednom projektu koji imitira američke izbore, u kojem je svaka škola predstavljala jednu saveznu državu. Naša škola je predstavljala Georgiju i kod nas je pobjedio Biden. Pisali smo članke od kojih smo napravili novine koje se mogu vidjeti online i još uvijek radimo temu inauguracije. Sad trenutno obrađujemo dva govora, dva inauguracijska govora, uspoređujemo ih i tražimo im razlike i sličnosti. U vrijeme pandemije učenici hoteljersko-turističkog usmjerenja trebali su osmisliti nove načine predstavljanja turističkih atrakcija Zaprešića. Tako je nastala i zanimljiva aplikacija. I napravili smo aplikaciju na tri različita jezika, znači hrvatski, talijanski, engleski i njemački. I znači radi na principu da dođe se u nove dvore, skine se ta aplikacija i onda se kad dođe se do određene znamenitosti aplikacija javi pitanje i onda pomoću određenih natpisa koji su u sklopu novih dvora se nađe pitanje i tako se ide dalje i zapravo se interaktivno uči. Aplikacija se zove Tailblazer i reakcije su do sad bile jako dobre. Ja sam osobno išla aplikaciju kao predvodit sa svojim razredom i kad smo imali razmjenu učenika iz Norveške sa njihovim profesorima i bilo je dosta pozitivno zato što nikada do sad nisu imali takav način upoznavanja dijela grada, tako da je svima bilo zabavno. Srednja škola obilježila i Dan sigurnijeg interneta sudjelovanjem u radionicama o medijskoj pismenosti i prepoznavanju lažnih vijesti u digitalnim medijima. Pa to je vrlo korisno, zabavno je jer svako nađe neku drugu dezinformaciju, onda zapravo stvarno vidimo koliko ih ima. Da, pa mislim da je baš i to razlog što su dezinformacije posvuda i toliko su aktualne u ovo vrijeme, pogotovo jer su mediji su glavna funkcija života trenutno, tako da mislim da je vrlo važno da imamo svijest o tome, o tim dezinformacijama. Učenici to prihvaćaju super, jer zapravo mi dobijemo učenike koji su zainteresirani, to je nešto drugačije. Onako malo je drugačije od klasične škole, većinom radimo na fakultativnim nastavama, ali poneki projekt ili dio projekta ukomponiramo i u redovnu nastavu. To nije zabava samo, jer znači mi to na kraju i ocjenimo neke stvari, ima motivacija, ali je drugačije. I mi smatramo da oni to prilično dobro prihvaćaju i tražimo teme koje su aktualne trenutno. I to je nešto što im se zapravo jako sviđa. Radili smo plakate na tu temu, morali smo iznijeti neke primjere fake newsova i onda smo morali objasniti i napraviti checklist kako prepoznati fake news. Pa evo, moj checklist je bio, dakle, ako nema autora, ako se ne možemo sa našim stavom poistovjetiti, onda da malo prokomentiramo naš stav sa tim, tom vješću. Ako nema neki siguran link i recimo da se možda i konzultiramo s nekim stručnjakom pa da vidimo šta bi on rekao za tu vijest. Liebe macht blind. Love has no limits. Što to znači? Ljubav je slijepa. I ljubav nema granica.
Prigodno je obilježeno i Valentinovo. Učenici su izrađivali stripove, proučavali nastanak Valentinova, pisali stihove, ali i odabrali drugačije formate putem kojih se mogu izraziti. Iskreno, meni se baš sviđaju ti zadaci jer su malo ono interaktivni, nije samo knjiga, ono knjiga, teorija neka, ono, angažiramo se svi, bude tu kreativnih stvari. A profesori uvijek pokušavaju na različite načine nam predočiti neko novo gradivo, da nam nije dosadno i eto, hvala Bogu što imamo mogućnost da smo napokon u školi nakon dužeg vremena. Projekt o kojem ću pričati se zove Creativity with Poetry. To se radi na e-twinningu i imamo partnere iz drugih zemalja kao što su Turska, Litva, Španjolska, i ostale, i zapravo se mi promoviramo poeziju. S tim projektom zapravo pokušavamo se povezati sa pjesnicima i književnosti drugih zemalja, tako što mi smo, na primjer, prevodili naše pjesme na engleski. Ja sam prevodila pjesmu Dobriša Česarića, Voćka poslije kiše. I kada to naprave sve zemlje, mi ćemo dobiti pjesme od drugih zemalja i onda ćemo to prevesti na naš jezik da se bolje upoznamo s njima. Još jedan projekt koji smo radili ove iza mene i to je Blackout Poetry. Tu se radi o tome da uzmemo neki tekst iz neke knjige ili iz novina i onda zaokružimo riječi koje nam se čine zanimljive te ih povežemo u jednu smislenu cjelinu. Tako da iz jednog teksta dobijemo novu kraću pjesmu. Ovo sam uzela stranicu iz knjige Edgara Allan Poe-a. To je jedna kraća novela i zove se Portret, ovalni portret. I ja sam uzela ove riječi, te sam ih pretvorila u novu kraću pjesmu. A young girl in the dark, in the deep shadow should be mistaken for a living person. She was passionate and lovely, but she sat in a dark chamber and from day to day he could not see his bride who pined. Stvar je u tome da inače kad se rade ovakve blackout poetry pjesme, pozadina, to jest riječi koje nam ne trebaju se samo za crne, no mi smo to se malo kreativno izrazili, pa smo naslikali, oslikali pozadinu sa temom koja je pjesma. Iskreno, poezija mi nije bila zanimljiva sve dok nismo radili ovaj projekt, zato što sam shvatila da zapravo se možeš jako dobro izraziti s malo riječi. Tako da možeš pokazati neke svoje osjećaje puno jednostavnije nego da napišeš cijelu stranicu o tome. Ovakav način učenja zanimljiv je učenicima koji osim što uče, stječu vještine te povezuju školsko gradivo sa svakodnevnim životom. Ova višejezičnost će mi definitivno puno pomoći budući da želim ići ili na logopediju, komunikologiju ili nešto sa radom sa djecom što zapravo uključuje jezike i razgovor sa drugim ljudima. Ne znam kaj bi drugo rekao. Sve sam uhvatila. Pa da. Ono, ja isto planiram jednog dana biti učitelj, pa ono, engleski mi treba, pa ono, sad učim neke načine kak raditi s djecom, da malo bude kreativnije. Da gledamo izvan kutije. Svaki jezik je drugačiji i ima neku svoju ono kao čar i doslovno jako je zapravo jednostavno, ali ima toliko varijacija u svakom jeziku, ne samo u engleskom ili njemačkom i zanimljivo je gledat kak su jezici zapravo svaki na svoju kao foru. Pa zapravo puno toga naučimo kroz tu više jezičnost. Iako se mi vršnjaci družimo, povezujemo se s drugim učenicima iz drugih država i jednostavnije nam je na ostalim satovima jezika. No moraju se usavršavati njihovi mentori. Pa pomogli su puno, znate, ne možete nešto napraviti ako tome ne znate. I onda mi smo išli na razno razne online tečeve, nije samo taj Erasmus koji nam je omogućio kad smo dobili te projekte da odemo i nešto naučimo, zapravo na kraju se svede da vi puno više morate toga sami proći i naučiti i to je nama zapravo užitak, jer kad sebe usporedimo, znači ne uspoređujemo se sa drugim profesorima, sebe usporedimo, znači sa samim sobom, znači od prije, ne znam, 5-6 godina, puno smo napredovali, puno smo drugačiji. Engleski jezik je uvijek bio malo, moram se malo pohvaliti, metodologijom napredniji, nije to zato što smo mi sad nešto puno bolje, nego što su to Englezi zapravo svoj proizvod savršeno upakirali i razvili, ali smo mi zapravo puno napredovali i u nekim stvarima smo otišli iznad njih. Jednostavno idemo na korak s vremenom.
Engleski je meni jako bitan, mislim da je općenito, zato što je to svjetski jezik, zato što se sada i tehnologija zahtijeva znanje engleskog, a i kako se kaže, što više jezika znaš, to više vrijediš. Jezične barijere u ovoj školi ne postoje, a učenicima i njihovim profesorima samo je nebo granica. Podsjećamo na dva otvorena natječaja. Ministarstvo hrvatskih branitelja poziva sve srednjoškolce na pisanje kratke priče o Domovinskom ratu, a udruga Nikola Tesla, Genij za budućnost, potiče mlade na inovativno razmišljanje. Ministarstvo hrvatskih branitelja poziva srednjoškolce na prijavu na javni poziv za dodjelu nagrade. Radi se o kratkoj priči o Domovinskom ratu, koja može obrađivati samo jedan segment Domovinskog rata, ali i Domovinski rat u cijelosti. Pravo sudjelovanja imaju svi učenici srednjih škola u Republici Hrvatskoj u 2021. godini, a javni poziv otvoren je od 2. veljače. Svrha natječaja je promicanje vrijednosti Domovinskog rata na temelju programa Vlade Republike Hrvatske, provedbenog plana Ministarstva hrvatskih branitelja te strateškog plana Ministarstva hrvatskih branitelja. Kroz afirmaciju pisane riječi te poticaj na promišljanje o značaju Domovinskog rata kod učenika srednjih škola. Svoje radove srednjoškolci mogu poslati do 4. ožujka ove godine. Više informacija dostupno je na stranici Ministarstva hrvatskih branitelja. Najbolje kratke priče o Domovinskom ratu iz prethodne 2 godine bit će objavljene u zbirci kratkih priča te predstavljene javnosti tijekom ove godine. Udruga Nikola Tesla Genij za budućnost otvorila je natječaj u 3 kategorije za godišnju nagradu u Tehničkom muzeju u Zagrebu. Jedna kategorija je kviz znanja iz fizike i općeg znanja o Nikoli Tesli koji je namijenjen đacima osnovnih srednjih škola i studentima. Druge 2 kategorije su projekti. Projekti kako za fizičke, tako i za pravne osobe. To su projekti replika, uporabni predmet ili neki kreativni proizvod, suvenir inspirira likom i dijelom Nikole Tesle. A treća kategorija je kategorija iz proširenog Teslinog djelovanja. Nagrada će biti dodijeljena 10. srpnja u hotelu Esplanade, a cilj je potaknuti mlade na inovativnost i kreativnost. Mi želimo ovim nagrađivanju ne samo nagraditi, nego potaknuti kreativnost i inovativnost kako kod mladih u školama, studentima, tako i pojedince, da se potiču sve one vrijedne ideje i kreativnosti kojim se i Tesla bavio. Otvorenjem natječaja održan je prigodni program pod nazivom Vozila na alternativni pogon kao temelj razvoja gospodarstva budućnosti s ciljem zaštite okoliša i smanjenja buke, pri čemu su istaknuti trenutni izazovi oko povećanja broja električnih automobila. Ja sam se odlučio kupiti električni automobil jer mislim da je to vozilo budućnosti, mislim da je ekološki prihvatljivo i zapravo sam htio vidjeti kakva su iskustva, kako se takav auto vozi. Pomoglo mi je pri odluci poticaje koje sam dobio od ministarstva. Zapravo najveći problem u gradu Zagrebu su te punionice. Električnih automobila je sve više i više. Tim tempom, moram reći, se punionice ne grade. Ono što je još jedan dodatni problem, čak i ima jedan broj, recimo, racionalan punionica, međutim, ako imate 3 punionice, najčešće jedna ili dvije ne rade. I onda imate problem. Bez obzira što su dometi tih električnih automobila sve veći i veći, ali jedan od velikih problema je ipak doseg tih automobila i vi kao vlasnik električnog automobila, barem ja, svako malo gledam gdje je punionica, čekiram na internetu, pokušavam si ju rezervirati unaprijed. Dok se odrasli bave električnim automobilima, mladi iz srednjih škola uključuju se u različite projekte zajedno sa svojim profesorima. Ja sam autorica zajedno sa svojim kolegama, nastavnica geografije u prvoj tehničkoj školi Tesla. Izradili smo jedan projekt koji je sinergija geografije, matematike i strukovnih predmeta, znači strojarstva, elektrotehnike, robotike, računalstva i slično. Projekt se zove Autić na vodik, energija 21. stoljeća, gdje su učenici na temelju stečenih znanja iz geografije, matematike i strukovnih predmeta izradili praktičan rad, znači autić na vodik, koji je nagrađen na Međunarodnom sajmu ARKA 2020. godine i dobio je zlatnu medalju. Ovaj projekt praktički je evo jedan primjer suvremene nastave za izazove tržišta. Svijet tehnologije i ekologije ponajviše poznaje mlađa generacija poznata kao Z generacija.
Aha, generacija Z su generacije koje su rođene nakon 2000. godine, generacije koje su ekološki osviještene, kojima je održivi razvoj izuzetno zanimljiva tema, različiti obnovljivi izvori energije i slično. Oni u svakom slučaju žele znati koja će biti korist od učenja, ne vole iščitavati duge tekstove. To je dakle generacija koja je ne poznaje ni jedan drugi svijet osim interneta. Svi detalji oko prijave na natječaj koji je otvoren do 1.3. mogu se pronaći na mrežnim stranicama udruge Nikola Tesla Geni za budućnost, te se svi pozivaju na sudjelovanje jer će upravo inovacije omogućiti brži oporavak od krize. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije. I na kraju ne zaboravite, mali možda ne znaju puno o svijetu velikih, ali veliki mogu ipak puno toga naučiti od malih. Bok!